Lijepo vas zasvijem. Danas imam jedan vrlo koristan i vrlo dobar trik o tome kako ćete zapravo uvijek obući majicu ispravno onda kada ste u žurbi ili kada vam majica negdje bacena sa strane i kada nije uredno složena, a vi ste u žurbi želite obući tu majicu da vam se ne desi da negdje dođe da vam je majica naopako. Vjerujem da većina ljudi koji sam ja poznavao, kroz prije sam shvatio da ne znaju o tome zapravo šta se radi, odnosno na koji način je moguće to da vam se nikada ne desi. Ne kažem možda da nikad, možda će vam se opet nekad desiti, ali desit će vam se samo onda kada ne obratite pažnju na to. Za taj primjer danas imam dvije majice koje su jedno bolje, koje nemaju na sebi sliku nikakvu i koje sa obje strane izgledaju skoro pa identično i jedina razlika koja je u odnosu naprijed nazad je ova gore etiketa. Međutim, kada vi majicu oblačite od ozdu, jednostavno ne vidite tu etiketu i nemate kada možda da vidite tu etiketu, da znate da li je nešto naprijed ili nazad. Ono što ću ja danas uraditi je da ću ovu majicu uzeti ovako pogužvati. Uzet ću, ne znam šta mogu, čak ću iza leđa uzeti. Onda šta ću uraditi je da ću samo rukama uspjeti saznati šta je naprijed, šta je nazad i to ću vama pokazati na način da ću okrenuti majicu, odnosno prednji dio majice ću okrenuti prema vama i vi ćete tako znati da li sam bio u pravu ili da li sam pogriješio. Sada kada sam već to uradio, znači sada ću vam pokazati da je prednji dio majice prema vama, odnosno da nisam pogriješio i evo, etiketa je znači nazad, a prednji dio majice je prema vama. Šta je poenta u tome, odnosno kako sam znao da je uvijek, odnosno bez da gledam, to prednji dio majice. Na ovoj svjetloj sivoj majici kao i na ovoj tamnoj i na bilo kojoj drugoj majici, u 98% slučajeva majica, pogotovo originalnih proizvoda, jedino možda nećete tu moći pronaći na nekim kineskim majicama ili na nekim majicama koji nemaju etikete, a kada kažem etikete, to mislim na etiketu koja se nalazi unutar majice i koja se uvijek, ali uvijek skoro pa nalazi na lijevoj strani. Odnosno da ova etiketa kada oblačite odozdo vam uvijek treba biti na vašoj lijevoj ruci da bi majica, odnosno da prednji dio majice bio vam naprijed. Što znači kada oblačite majicu u nekoj žurbi ovako, sve što je potrebno da kada krenete ovako oblačiti da gledate da vam je etiketa na lijevoj strani i majicu ćete uvijek obući ispravno. To je bio neki brzi trik koji sam ja na neki način sam otkrio i koji sam želio podijeliti sa vama, koji vjerujem da će vam biti u nekom trenutku vrlo koristan i da će vam napasti. A mi se vidimo u nekim narednih klipova. Hvala na gledanju i lijepo.